Dorina, uvijek tako dobra. Kraš. Hrvatski Telekom, sponzor Dore 2004. Opatija, večer druga. Ponovno smo u kristalnoj dvorani hotela Kvarner na izboru hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije. I večeras je vaš domaćin Duško Čurlić. Siguran sam da je ovim kristalnim dorama u rukama Maje i Damire jako, jako lijepo. A nešto malo više od 24 sata dijeli nas od toga i kada ćemo saznati, dakle, tko će ih i osvojiti. Isto tako zanimljiva je i ova bijela koverta koju Maja čuva. Dame i gospodo, poštovane gledateljice i gledatelji Hrvatske televizije, slušateljice i slušatelji Hrvatskog radija, cijenjeni uzvanici ovdje u Kristalnoj dvorani, dobro vam večer i dobrodošli na izbor hrvatske pjesme za pjesmu Europe Dora 2004. E sad nešto nisam siguran, je li ovo najava koju sam rekao sinoć? Možda je to jeka od te najave od sinoć, ako je, znači s akustikom ovdje u kristalnoj dvorani sve je u najboljem redu. Inače, gotovo sve bi trebalo biti isto kao i sinoć. Počeli smo sa sjajnom plesnom skupinom Tihane Škrinjarić. Vidjeli ste glazbenu temu Waterloo,
koja najavljuje veliku borbu večeras na ovoj pozornici, a grupa ABBA, kao što znate, isto tako svojedobno osvojila je Eurosong. Kažem, gotovo sve će biti isto kao jučer, 12 izvođača čeka svoj nastup ovdje na pozornici, samo večeras će druga kolegica ovdje raditi sa mnom. Dame i gospodo, pozdravite mladu Barbaru Radulović. Barbara, moja Barbara, kako drugačije da te dočekam nego ovako, pazi. Dobar večer i tebi, Duško. Dobar večer. I da riješimo odmah nešto na samome početku. Jel imaš tremu? Pa moram priznat da imam malo. Dobro, ja sam mislio tebi da svoju, ali u redu. Ništa zato, zamisli kako je tek našim izvođačima. Dobar večer uzvanicima u dvorani i pozdrav gledateljima Hrvatske televizije. Evo, velika mi je čast što vas mogu voditi, bolje reći pomoći Dušku u vođenju kroz ovu subotnju večer, koja nam donosi drugu poluzavršnicu izbora hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije. Tako je, kao što znamo, sinoć smo ovdje odabrali 6 pjesama koje ćemo vidjeti sutra u velikoj završnici, a večeras biramo drugi 6. Tako je, svi koji ste nas gledali jučer, znate pravila. Od 12 pjesama koje ćemo večeras čuti, samo 6, po vašem izboru, ide u veliku završnicu. No, kako do tog trenutka imamo još puno vremena, iskoristit ćemo ovu prigodu da zahvalimo gradu Opatiji na prekrasnoj dobrodošlici i naravno podršci u realizaciji ovog zahtjevnog projekta. Opatijo, hvala lijepa. Inače, Opatija ove godine slavi jedan lijepi rođendan, to je 160 godina turizma ovdje u Opatiji. A moje kolegice i ja, od čari, pogotovo noćnih čari Opatije, upoznali smo otprilike ovo. Proba. Pa proba. Onda jedna mala proba. Zaboravio si probu. I na kraju svega, proba. No, nije nam žao, stara dama hrvatskog turizma čekat će nas i nakon Dore. Nama je ipak puno važnije da smo spremni na sva ova uzbuđenja koja traju evo već drugi dan. A kad smo kod uzbuđenja, Duško... Majo, dođi. Jedno upravo slijedi. Naime, naše povjerenstvo s javnim bilježnikom na čelu izvuklo imena petero sretnika koji su sudjelovali u našoj nagradnoj igri za sve gledatelje Dore. Mi njihova imena imamo ovdje u omotnici. Imena su ovdje. Vaš zadatak će biti, kada čujete da ste izvučeni, dakle, što prije se početi spremati, mi vas sutra ovdje očekujemo u Opatiji, bit ćete gosti Hrvatske televizije i grada Opatije, nadam se dobro zabaviti, i ovdje na ovoj pozornici sutra navečer boriti za preljepu Opel Corsu. Dakle, imena su... Ivan Gašpert. Točno. Hermanova, Zagreb. Zatim, Anita Lončar, Bosanska 19, Soblinac. Renata Zorić. Grguraninskog, 11, Samobor. Zatim Donata Barišić, Jablanska 36, Zagreb. I Vjera Čuk. Trg Francuske Republike, Zagreb. Ponovit ćemo još jedan puta, dakle, Ivan Gašpert, Anita Lončar, Renata Zorić, Donata Barišić i Vjera Čuk. Čestitamo i čekamo vas sutra u Opatiji. Tako je, a nas čeka 12 novih izazova, 12 novih uzbuđenja za vas, poštovane gledateljice i gledatelji. Vi, jedino vi i samo vi, dragi gledatelji, odlučujete kojih 6 pjesama ide dalje. Važno je zapamtiti imena svojih favorita, jer glasovanje će uslijediti nakon svih 12 izvedbi. E, i samo da još nešto pojasnimo vezano uz glasovanje. Dakle, nakon što oslušamo svih 12 pjesama, vidjet ćete ponovo podsjetnik jedan mali na te pjesme. U svaku pjesmu bit će upisan broj telefona. Svoj glas možete dati telefonski ili možete poslati SMS. Dovoljno je poslati praznu poruku na taj broj koji ćete vidjeti ili bilo koje slovo ako vaš mobitel ne podržava slanje praznih zaslona. Jesmo li sve rekli, Duško? Ostao si bez teksta? Ostao sam bez teksta, a znaš zašto? Zašto? Mislim, kad te vidim u ovoj haljini, ali moram ostati bez teksta, znaš? Ono, moram, jako. Naime, sinoć je Tihana krasno izgledala u haljinama koje su radili Ivica Klarić, zatim Mustre i onoj prekrasnoj crnoj haljini koju je radila Saša Maksimiljanović. A koji se autorski tim krije iza ove haljine? To je dizajnerski studio. Karaka. Jako su se lijepo sakrili. Jako lijepo. Jesmo li sad sve rekli? E, sad smo sve rekli. Mislim, još samo jedna sitnica. Sada ono službeno. Dobro. Počinje druga poluzavršnica Dore 2004. Uživajte. Čekam na tebe kad si obećao doći.
Prihvat molbu moju, jer čekat ne mogu ja. Sve što želim reć, nek ti kaže iskreno sad melodija ta. Da li znaš da vidim zvijezda sjaj u dragom oku? Rivers. Kiša ljubavi. Kosalec, ostani. I dok tama guta riječi naše, a pogledi čudnim sjajem govore sve, moj plamen se polako gasi sve jače, boli me, al me priznajem. Željela bih još jednom samo osjeti dodir tvoj, barem na kratko, ali riječi su svemir prazni i ne. O sve, samo što želim reći ne. Ostani, rekla bih ti sada kada najviše te želim, kad najviše te treba. Ostani, jer samo noće sti, zar vjetar su te dusi naši poljubci. Ostani, rekla bih ti sada kada najviše.
Čokolada nagrađuje. Pošaljite omotnicu od najmanje 500 grama bilo kojih Dorina čokolada, od kojih jednu 300-gramsku Dorinu na Kraš i sudjelujte u 4 kruga izvlačenja. Uz brojne vrijedne nagrade u prva 3 kruga Dorina vas vodi na Olimpijadu u Ateni, a glavna nagrada u završnom krugu je Mercedes C180T. Svi natjecatelji sudjeluju u sva 4 kruga izvlačenja. Dorina, uvijek tako dobra. Kraš! Nadavno prošlo doba to, na svako dobro ili zlo. Na ljubav koje nema već, na svaku tvoju riječ. Jer ljubav slatka je će... Vladimir Budigrajac, Ne plači. Ti šalješ mi snove koji kažu da nestalo je sve. Ti daješ mi riječi, a nema sna. Ja ne vidim ništa, samo ljubav koju tražim, koju znam. Ja ne vidim ništa, a sve doznam. Zašto ruke šalju znak? Gdje je život i naš dah? Zašto nosiš nemir i strah? To što si ti, to sam ja. Dođi u naš dan, poljubi me nježno, ruku mi daj i ne odlazi. U snovima vidim kako smiješ se tako lijepa, ljubiš me nježno, ruku mi daješ i još uvijek si tu. I zašto ruke šalju znak?
zašto ruke šaljo znam. Gdje je život i naš dah? Zašto nosiš nemir i strah? To što si ti, to sam ja. Ej, vojniče, kakva ti je to crna mrlja na uniformi? Rekao sam ti da ne diraš to crno. Čak i uz redovno čišćenje, plijesan se može pojaviti na vlažnim površinama. Domestos ne uništava samo bakterije u WC školjci, nego sprečava i pojavu gljivica u kupovnici. To ja zovem čistoćom, vojniče. Samo s Domestosom možete biti potpuno sigurni. Ja znam da ti si tako hindena i meni da si nevjerna, ti to znadem već dobro ja. Al ti za mene si jedinstvena, pa makar mi govorili svi da zaista ti si zla. Dobro znam za svaku tvoju nježnu. Ovaj put dolaziš? 100%, više nije isti. Toplo već na zrake sunca griju, svod nebeski sad je vedar sav, male nam se lastavice smiju, zovu nas na Jadran plav. Zato kreću svi na more, s njima idem sad ja. Male barke krasnu sliku. Dina Vukov i Matija Dedić Trio, Tuga dolazi kasnije. Jednom kad sve ovo sad bude daleko, kad svane dan, nestane mrak, kad dođe neko i rasplete sve što veže me, sve niti ovog sna, možda tad ću ti priznat koliko sam te voljela. Jednom kad mi sretnemo se u redbi grada, ako ti ime izgovorim i ne zadrhtim ta, ću tad reći ti sve, ali da
Vodeća banka u kartičnom poslovanju donosi vam najnovije proizvode Mastercard i Visa klasi kartice. Šesti razloga da karticu odaberete odmah. Bez upisnine do 1. lipnja, besplatno osiguranje, dvostruka nagrada za korištenje, poklon kartica i članarina. Sami birate brand i dizajn kartice. Sve informacije u poslovnicama PBZ-a ili na telefon. Latika taka, ko na tebe ljubca čaka. Srček de latika taka, ko na tebe ljubček čaka. Jesi bila moja Marička, ko sem šel iz strelskih vaj. Pregla našga sem konjička, peljala mleko na prodaj. Ivana Kindl, strastvena žena. Tvoj dotir u meni budi do kraja, sva sve nužem.
Na polovici smo natjecateljskog dijela, druge poluzavršne večeri Dore 2004. Tražimo pjesmu koju ćemo kao izvozni produkt pokušati plasirati u Europu. Nešto me zanima, Barbara, jako. Smijem te ovako primim, smijem. Smiješ. Mlada si, lijepa si, sjajno izgledaš. Jel ti nekad palo na pamet, znaš, ono, stati na pozornicu pa malo zapjevati, zaplesati? Pa iskreno, Duško, bilo bi me pomalo strah konkurencije. Aha. To je samo za ljude s dobrim živcima. Dobro, jesu li živci uistinu napeti? Saznaćemo vrlo, vrlo brzo. U sobi za izvođače, točnije u popularnom Zelengaju, čeka nas Zlatko Turkalj. Turki. Turki. I večeras je itekako zanimljivo u Zelengaju. Sva konkurencija prati se pod povećalom, ali se i pjevuši sa svih strana, zvone mobiteli i padaju prve oklade. Sada ću zamoliti sve izvođače da uzmu papir, odnosno dobit će ga, i neka na njega napišu ime izvođača ili naziv benda koji bi večeras po njihovom sudu trebao dobiti ne najviše glasova, i onda bi imali 12 najboljih pjesama, nego najmanje. Pa ćemo tako, kad se publika izjasni, saznati koga bi izvođači druge večeri Dore izbacili sa natjecanja. Čekaj, Turki, ili stvarno si ti to sad zadao tamo gore? Ovo nije sad namješteno. Ovo jako lijepo sad zvuči. Evo stvarno, papiri stižu. Nećemo reći tko je koga izbacio, ali ćemo na kraju vidjeti, dakle, tko će dobiti najviše negativnih glasova. Turki. A poslali smo ga, pazi gore, da bude na pomoć izvođačima, znaš da s njima popriča, da ih opusti prije nastupa i vidi što im čovjek radi. Hvala ti, Turki. A što misliš, Duško, jesmo li već čuli skladbu koja odlazi na Eurosong u Tursku ili je tek trebamo čuti? Ne znam, je li možda bila među jučerašnjih 6 ili među ovih 6 koji sada slijede? Slušajte pozorno, budite pažljivi, zapisujte ili zapamtite imena svojih favorita i vidimo se prije glasovanja. Znadem da jedino ti mojem biću si drag. Bez tebe je sav svijet mi pust i prazan, stog neću da krijem ljubav. Ina, ti si moja nesreća. Just
sreća, ako si na usnama majim. Ćeš ti sa mnom doć i promatrati more od rumene zore do kasno u noć. Sretni bit ćemo mi skupa Tadija i ti. Život bit će nam ubav jer vežu nas ljubavi najljepši sni. Poći ćemo na žal, gledat plavi val, maeštra, pirit će sa mora koča. Bijeli galebi... Pegi, sve. Gledam sliku tvoju, volim te, a propadam. Da meni nisu svi na broju, to jasno je ko dan. Da brine me, ti dobro znaš. To mi ne treba. S kim i gdje, kad ne spavaš, me varaš danima. Ne bi bilo dovoljno, ne krivi me ništa ili sve, kad volim te i gotovo, sve da ti dam tebi na van. To ne bi bilo dovoljno, ne krivi me ništa ili sve, kad volim te i gotovo. Ajde, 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 ajde. Ba, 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 ba. It's the night, show me love. Yeah! Maco, i opet gledam sliku tvoju. Jao, pa ti si lijepa kao san. Al ti nisu svi na broju. To jasno je ko dan. Pa pitam s kim i gdje, kad me spavaš, me varaš danima. Yeah, yeah. Sve da ti dam tebi na dlan, to ne bi bilo dovoljno, ne krivi me ništa il sve, kad volim te i gotovo. Sve da ti dam tebi na dlan, ne bi bilo dovoljno, ne krivi me ništa il sve, kad volim te i gotovo. Show me love, you're my love. Thank you.
Lana, prava istina. Nosimo svoje predrasude, živimo zadane nam uloge, a ispod maske i osmjeha, duša je to što čini čovjeka. A ja nisam ta koju misliš da znaš, nisam takva kakvo ne doživljavaš u životu. Anfas, tvoje lice. Sad vidim tvoje lice i pogled kako skače i dvije kapi kiše što sjaje tu na tvojim usnama. Ti svoj mi život pišeš i sreću tražiš, a nikako da kreneš i baciš srce pravo na moj plan. Zaboravi na vrijeme ako si blizu mene i daj mi barem pogled taj.
još jednu pričaju mi priču o sreći koja beži ispred nas. Sad vidim tvoje lice i pogled kako skače i dvije kapi kiše što sjaje tu na tvojim usnama. Ako si blizu mene i daj mi barem pogled taj. Dok suze na tvom licu još jednu pričaju mi priču o sreći koja bježi ispred nas. Ludo prolazi sve godine te, sada su iza nas. Pa para pa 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 pa. Pa para pa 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 pa. Pa para pa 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 pa. Dok suze na tvom licu još jednu pričaju mi priču o sreći koja bježi ispred nas. Mjesec žut u potoku sije, gledam ga ja, pa mi se odonud smije dok tako sja. Ali meni do smijeha nije, to srce zna, jer s njime moja je ljubav pala u potok, nestala spa. Jer s njime moja je ljubav pala u potok, nestala spa. Koliko volim da te gledam, jer tada mašti sav se predam, ali pak nikad sebi ne dam da se u zanos prenesem ja. Stoga ako želiš da me ljubiš, tad skupa ostanimo mi. Ne treba nade ti da gubim, al ni da sanjaš vječnu ljubav ti isto. Ivan Mikulić, Daješ mi krila. Snagu daje, to me čini sretnim. Zagrli me jako, reci ima još dobrote, s tobom da poletim od ljepote. Odavno već nismo plakali od sreće, nikad bili tako blizu, blizu našeg sna. Ma nisu važne riječi kad se jednom duše stope, ništa nije važno, srce zna. Daješ mi krila za život cijeli, prava je ljubav nekoga dana, tek kada smijeli, kad imaš nekog, nekoga svoga. Za tebe živi, za tebe gine, to je dar od Boga. Odavno već nismo
plakali od sreće, nikad bili tako blizu, blizu našeg sna. Ma nisu važne riječi, kad se jednom duše stope, ništa nije važno, srce zna. Daješ mi krila za život cijeli, prava živi, za tebe gine, to je dar od Boga. Daješ mi krila, za život cijeli, ljubav od Boga dana, tek kada se dijeli, kad imaš nekog, nekoga svoga, za tebe živi. Za tebe gine, to je dar od Boga. Za tebe živi, za tebe gine, to je dar od Boga. Eto, dame i gospodo, poštovane gledateljice i gledatelji, čuli smo svih 24 pjesama ovogodišnje Dore 2004. godine. Još jednom ćemo vas podsjetiti, ako vas pjesme jako zanimaju, želite ih na svojim mobilnim aparatima, onda potražite web stranicu HT Mobila, a sve ostale informacije, SMS kodove, pronađite na službenim stranicama Dore, www.hrt.hr Dora. A Barbara ima novu haljinu, novi rad hrvatskog dizajnera, to je? To je? To je Oliver Jularić. Jako tako dobro. Je. Jako dobro. Izvođači su svoje napravili, red je na vama, dragi gledatelji. Samo će pola njih dobiti vaše povjerenje i ulaznice za sutrašnju završnicu. Jeste li se odlučili? Nadamo se da jeste, a ako niste, onda ćemo vas podsjetiti na svih 12 pjesama koje smo večeras vidjeli. Dakle, u svaku pjesmu bit će zapisan broj telefona, vi ga zapišite i slobodno dajte svoj glas ili telefonom ili SMS-om pjesmi za koju mislite da je zaslužila prolazak u veliku završnicu. Pogledajmo. Good Lord, I'm blessed. This is my love. Now hear me confess. Your dreams may seem to you 1,000 miles away, but 1,000 miles journey starts with first step. Yeah. Sve je počelo jednim poljupcem. VIP, snaga komunikacije. Kuhajte kvalitetno. Birajte zvijezdina ulja. Imate li olovku? Jer samo vam to treba za kupnju nove Škode. I još dobivate prvu registraciju i osnovno osiguranje. Izaberi, potpiši, vozi! Velika nagrada igra Flačer proizvoda. Odovek skupi i nagradu pokupi. Na ambalaži Flačer proizvoda potrebno je pronaći, izrezati te skupiti kupone vrijedne 10 bodova. Osvojite prvu nagradu, automobil Hyundai Getz s klimom. Drugu nagradu, ljetovanje na Jadranu za 4 osobe i druge vrijedne nagrade. Kupujte Flačer proizvode jer oni jamče kvalitetu i nagrađuju. Jana, jagoda guava. Dobitnica Oscara za najbolju aromatiziranu vodu. Paris 2004. Dani Hrvatske radiotelevizije uz Hotel Millennium, vaš deluxe izbor u Opatiji. Eto, poštovane gledateljice i gledatelji, kako bi neki rekli, drago naše glasačko tijelo. Podsjetili smo vas na svih 12 pjesama koje ste večeras vidjeli, vidjeli ste brojeve telefona i sada neodlučnih ne smije biti. U narednih 10 minuta saznaćemo kojih 6 izvođača odlazi bezbrižno u noćni život Opatije, a kojih 6 odmah nakon emisije žuri na spavanje kako bi skupili snage za sutrašnju završnicu.
Tako je. Imate 10 minuta za glasovanje, a krenut ćemo na naš znak. 3. 4. Sad. Glasovanje je počelo. Mislim da je sad velika ludnica na linijama, je li tako? Najbolje da to prepustimo našem Turkiju. Na vaš 3-4 već su svi imali mobitele aktivirane i ovdje je glasanje počelo. Veselo je u Zelengaju, s moje desne strane večeras je Ecija, sa lijeve Sandra, dobro večer. Dobro večer. Kako vam se činila druga večer, Sandra, koja je pjesma bila najbolja ili među najboljima? Ne plaći. Ne plaći od Vladimira. O, idemo onda i do Vladimira. Vladimir, dobra večer. Dobro večer, Bog. Znate li što je ovo što drži naša Sandra? Pipeta. Ne. To je suznik. Ne, to je suznik. Njega su koristili imperatori kada im je došlo da zaplaču, a kako ne bi te carske suze proljevali bez veze, Vladimire, onda su izravno plakali u suznik. Njega smo večeras ovdje donijeli za one koji će najteže pretrpjeti glasanje. Dakle, ovo je suznik, a svaku suzu će Sandra i Ecija uloviti. Po vašoj procjeni, kod vas hoće li biti suza ili smijeha? Smijeha u svakom slučaju. Vi ste ozbiljno bavite klasičnom glazbom, a ovo je ozbiljno festival lakih glazbenih nota. Nešto nije u redu u ovoj konstataciji. Pa ja sam uvijek volio pop, nije to izlet nekakav slučajan. I pop sam uvijek slušao i uvijek sam ga želio pjevat. I oduvijek sam iskladao pop, tako da to je to. Dobro, ali ovo je prvi susret sa publikom na ovako velik način. U pop smislu, da. Ne na klasičan način, ja sam... O popu govorimo, da, tako. Da. Želim vam puno uspjeha. Hvala lijepo. Idemo sada do Pegija. Pegi, dobra večer. Bog, bog. Moram pitati za sve one koji su mene pitali što predstavlja ona lutka sa visoko podignutim trbuhom i dugim plavim čarapama. Koja je poruka te lutke? Ona ima raširne ruke, malo je prestravljena, ima facu koliko sam sad vidio ovdje. Još na probi imala je skupljene ruke, mislim da se malo, da mi oprostite, ukakala, vjerojatno od straha, pa izletale su te ruke i oči su izbeljile i gledam na televiziji sam strašno. Ali moram te, Pegi, pitati, ti si imao puno uspjeha kao autor, pisao si za poznate izvođače, pa me sad zanima, jesu li oni tako loše izvodili tvoje pjesme da si ti odlučio ne samo propjevati, nego i doći osvojiti Doru? A to su eminentna imena za koja si pisao. Pa, mislim, dijapazon stvari koje radim i koje sam pisao je različit, naravno. Onda ja sebe ne smatram kao idealnim izvođačem nekog Sentiša i onda naravno da ću to prepustiti nekom drugom. A za pjesme poput ove koju sad izvodim večeras, mislim da sam vrlo adekvatan mladić. U ekipi imaš jednu vrlo zanimljivu damu, to je Anđela. Anđela, dobra večer. Dobra večer. Anđela inače iz Zadra, dakle prava Dalmatinka, što se može i vidjeti. Pozdravite Anđelu. A Anđela je porijeklom iz Tanzanije. Abarigani. Abarigani. E pa sada ćemo pozdraviti Zelengaja, sve one koji nas gledaju u Tanzaniji. Kad kažem hej! Za Tanzaniju. Ili možda još bolje da se Anđela sada obrati svima koji nas gledaju u Tanzaniji. Natalinija Obatija, Natalinija Tanzanija. Novotel, Vanamo, Anagrija, Hrvatska televizija. Molim vas, Anđela, što ste nam rekli? Rekla sam dobra večer, ugodna večer svima. Pozdrav iz Opatije, Tanzaniji. I pozdrav svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Ok, hvala puno. Sjajno, dakle, gledaju nas i u Tanzaniji. A što bi sve izvođači dali, pokretnine i nekretnine, samo da bi pjevali na Dori, to nećemo večeras saznati, ali ćemo sada čuti što su sve trebale napraviti, odnosno koliko su morale novca uložiti naše pjevačice. Na kraju ćemo vidjeti Lanu, prije toga Petru, a još prije toga Marinu iz grupe Magnetic. Pa sad u točnom iznosu ne bi mogla, ali dosta. U svakom slučaju, iskreno ne znam pravi iznos, zato vam ne mogu reći, ali u biti to je ostvarenje jednog našeg velikog sna, tako da nam to nije bilo bitno.
planirala sam dvije haljenice, sad još ne znam za koju ću se odlučiti. U biti tu smo isto imali neke sponzore, tako da jedan krojački salon, tako da ono, nam je to puno pomoglo. Pa koštalo nas je onoliko koliko smo mogli uložiti i zapravo koliko smo bili u mogućnosti i puno. Puno i živaca i vremena i novaca, ali na kraju krajeva naši snovi zar imaju cijenu, ne? Svi mi koji smo u tom jednom timu, zapravo skupa sa svojim plesačima, mislim, svi to volimo raditi i svi težimo da to što bolje napravimo, tako da nemamo granica. Nije niko bankrotirao, evo da to kažem, mislim. Zapravo, tako smo se podijelili da nam je zapravo sve to tako nekako lijepo ispalo, ne? Zapravo ono što smo i uložili, da smo jednostavno zadovoljni s tim i bili automatski. To je naravno zadovoljstvo jedno, gdje onda uopće ne razmišljaš sad je li to previše ili premalo. Tako da sve ima svoje mjesto u priči, ne? Pa sad nisam toliko u cijenama, zato što inače meni radi sve haljine i obleku za scenske nastupe i bilo šta što je vezano uz ovaj posao. Tako da ja ne znam, ako je naravno materijal dobar, kvalitetan ili ako se već uzme materijal od nekog dizajnera, znaju materijali biti do 2-3 tisuće kuna, ali mislim da ovo neće biti tako. Mislim da je važniji tu rad, volja i trud oko tih naravno haljina koje se ipak u novcima ne može mjeriti. Moj nastup oko Dore mogao bi koštati, pa ja mislim, maksimum do 15.000 kuna. Da, sigurno. Bila je to simpatična Lana, a mi ćemo sada do najmlađe natjecateljice ovogodišnje Dore. To je Tina Vukov. Tina, dobra večer. Dobar večer. Kako je bilo na pozornici? Super je bilo, zadovoljna sam. Tako i nama izgledalo, stvarno je bilo sjajno. Tina, ti si donedavno pratila izvođače putem malih ekrana, išla si na koncert, slušala si radio, sada si evo i ti zakoračila na pozornicu. Pa kako to izgleda? Je li ljepše ili ružnije? Ovo je stvarno ono, savršeno. Pa super je. Sviđa ti se? Da, super. A jesi malo nervozna večeras? Bila sam prije nastupa, ali čim sam izašla na pozornicu, odmah je trema nestala. A znam tko je stalno šetao lijevo, desno. To je tata Vukov. Dobar večer. Dobar večer. I kako je kćer to napravila? Super, odlično. Zadovoljni ste? Super, zadovoljan, presretan. Moramo i Matiju priupitati. Matija, dakle, jedan lako glazbeni festival i tvoja uloga ovdje. Podržavati malu i mladu osobu koja vam je zaslužuje to. I ja mislim da je ona napravila najbolje jer je otpjevala, što je meni bitno, puno bolje nego na dvije danas probe. Znači, kad je trebalo, ona je pokazala sve. Znači najbolje? Da, dala je najbolje od sebe kad je trebalo i zato je ona pora. Puno sreće u školi, puno sreće na glazbenoj sceni i puno sreće u životu, naravno. Bila je to Tina Vukov, a mi ćemo sada do strastvene žene. To je Ivana Kindl. Ivana, dobra večer. E, veliki pozdrav svima, pusa. Prošle godine, Ivana, imala si baš dobru pjesmu, ali si već u polufinalu ispala, baš teta. Ove godine imaš pjesmu Strastvena žena i moram te pitati, zašto Strastvena žena? Ti meni više djeluješ kao djevojčica ili možda pjevaš o nekoj starijoj prijateljici? Pa ovako, moram ti priznati da ima u meni i strastvene žene, ali sam i djevojčica duh, definitivno. A reci mi, evo, to ćemo podržati, a reci mi ovaj zvuk istoka. Tko ti je to sugerirao? Pa prošle godine je pobjedila Turska. Misliš da to nije malo nezgodno? Evo, kao što kaže Transparent, ljudi, bez sekiranja, ja se ne sekiram, radim glazbu koju volim. Ovo je pjesma koja mi je jako draga i mislim da će se svidjeti svima. Evo, tijelo mi gori dok ljubim. E, kad smo kod tijela, moram te pitati, gdje ti je trbuh? Kakav trbuh? Pa za trbušni ples! Uz tu pjesmu ide sjajno. Oćemo trbušni ples. Sad ne znam, Larisa mora kao moja koreografkinja će morat ocijeniti to, ljudi! Ajde! Mi ćemo svi ocijeniti, okej. Okay. Oči tvoje govore, aj žene vole, gubi tlo pod nogama. Hvala Ivana.
Puno sreće. Evo jedna ruža za ovaj trbušni ples. Postoje li pravila kako moraju izgledati natjecatelji koji dolaze na Doru? Je li bitan izgled, dob ili sama pjesma? Naime, Tereza Kesovija bila je na Eurosongu 66. i 72. a kada je željela na Doru 2000. onda je bila prestara. Tako je to ocijenio stručni ocjenjivački sud kada je bila u pitanju pjesma Adio Amore Mio. Ja ne znam, ako se radi o izboru za najljepšu pjesmu, onda ne znam koju ulogu tu igraju godine. Ako se pošalje neko ko zna pjevat, ko se zna ponašat, ko zna i po koji jezik progovoriti, jer to je vrlo bitno, i koji ima dobru pjesmu. Ja mislim da je to jedini kriterij. Osim kad se radi o dječjoj Euroviziji, pa ne smiješ biti stariji od ne znam koliko godina. Ne znam koliko, 14, 15 ili tako. Dakle, ne, komentara mislim. Pa nije ni Udo Jürgens bio baš tinejdžer kad je pjevao Mir Fischer i pobjedio. Nije bio ni Modugno ili Mimo, kako ga popularno su nazivali u Italiji. Kad je pjevao dok sam ja prezentirala Monako i on je prezentirao Italiju. To su one zlatne godine Eurovizije kad su se stvarno natjecale velike zvijezde. Ni tada nije bilo bitno koliko ko ima godina. Prema tome, uopće ne znam o čemu govorim. Gospodine Novkoviću, prije par godina kad ste komentirali Eurosong, onda ste rekli kako je taj festival postao degutantan jer se na njemu pojavila jedna bucmasta, malo jača pjevačica, neću reći iz koje države, zbog međudržavnih odnosa. Sada me zanima kako danas gledate na pjevače koji su malo bucmasti. I dalje držim da u glazbenom show biznisu su bitni svi elementi, ne samo pjevanje, bitan je izgled, bitan je nastup, bitno je predstavljanje zemlje, bitan je miris zemlje iz koje se dolazi. Dakle, gledam globalno i ne vidim razloga da bi Hrvatsku trebalo zastupati neko ko baš i nema te neke estetske kvalitete. Hrvati su u principu, pogotovo Hrvati su lijepe žene i ne vidim razloga da mi ne možemo naći i zgodnu, dobrog izgleda pjevačicu. U svakom slučaju je prednost nego da bude neka koja to nije. Dobro, a što ako nam pobjedi bucmasta ili bucmasti pjevač? Onda mora biti svjetsko čudo, pjevačko, može i tako. Onda nije bitno nikako izgledanje, ali je svjetsko pjevačko čudo. Onda Hrvatska dolazi sa svjetskim pjevačkim čudom, evo. E, sada ćemo se samo nadovezati. Ibrica Justić ove godine na Dori. Mnogi su pitali zašto Ibrica nije pjevao prije 30 ili 20 godina. Ibrica, koji je bio razlog? Pa jednostavno, prije mi nisu dali šansu. Trebao sam 80. pjeva Šalom Sara, pa sam onda komitet sastao zbog riječi Šalom, jer onda sa Židovima nisam bili na dobre, pa zbog te riječi nisam mogao ići sa Šalom Sara na Euroviziju. Poslije nisam imao šanse. Sad je moj prijatelj Mario Ukerić mi je dao krasnu pjesmu koju sam prepoznao i sebe kroz nju i eto tu smo. I lijepo je ovako biti u dječjem vrtiću ovdje. A nije li možda ipak malo ovaj naziv, još samo ovaj put, nekako pritisak na glasača? Pa nije nikakav pritisak, jer svi mi u životu, pogotovo kad je ljubav u pitanju, i kad osvijemo novu curu, kad je stara, daj samo još ovaj put, pa poslije nek vrag odnese sve. Jer cijeli život čeznemo za nekim ljepšim, novim, sadržajnim, a pogotovo kad je ljubav u pitanju, uvijek kažemo još samo ovaj put, pa poslije. Da, prošle godine ste jako oštro ovoga pričali o Dori. Čak ste rekli da se Jarči javlja kad čuje pjesmu Čista petica. Ima li koja s ovogodišnje Dore na koju on reagira? Ne, to mi rješavamo u četiri oka, mislim. Ja to što znam što on misli, ali to nije za kamere sada. A što ako pobjedite na Dori? Kako će biti s Arčim? Hoćete ga negdje ostaviti ili će on s vama na put? A ne, idem samo u Tursku, možda mu obučem Dimije, možda mu Feređu. Biće veselo u svakom slučaju. I to vas moram pitati. Neki kažu, Ibrica ima Arčija samo za šminku, to je imidž, a baš ne brine o njemu, je li to točno? Pa meni u zadnje vrijeme govorim da jako dobro izgledam, da sam vesel, nasmijan, a sigurno je ako je to tako, onda je 80% zahvaljujući Arčiju. A neka oni koji govore o šminki, jer Ibrica ipak je prinošt imao svoga prvoga, sad već je imao tri uzastopne pobjede na Zagrebačkom festivalu, imao je Pariški uspjeh i tako dalje. Ja bih svakom preporučio da sebi nabavi jednu životinju, da se s njom druži, bit će zdravi. Mi svi volimo Arčija, pa ćemo i njemu sada napraviti zelen gaj. Evo stol za Arčija, isto zeleni stolnjak, tako fino. Pa jedna posuda, evo tako krasno. I Arči, jel voli Arči ovu hranu jesti?
Je, ali ne voli pedigre, već sam to probao, ali hvala vam na pažnji. Arči, pjesma, pjesma. Je li to bila čista petica? Je. Ali i za vas imamo nešto, ako Arči neće možda moći ovoga u Istanbul, evo, čak ima i akreditacija, evo. Hvala lijepo, stvarno ste divni, ovo ste me sad jednuli, stvarno. A i večeras su na Dori izvođači koji su već probali osvojiti Doru, ali nije išlo. Sad će probati, odnosno probali su još jednom. To su Ivan Mikulić i Sando Bastijančić iz grupe Anfas. Zašto sam na Dori? Pa zato što je na Dori sve moguće. Moguće je da ne uđete u finale, moguće je da ostvarim neki srednji ili bolji rezultat, a moguće i da pobjedim. Zato volim Doru, zato volim festivale, uvijek je neka neizvjesnost. A ovo kad sam rekao da je moguće i da pobjedim, to je iz čisto razloga što sam uvjerenja da Doru gledaju obični, prosječni, dobri ljudi, a moja pjesma se upravo obraća takvim ljudima. A ako budu glasale žene, na što ja posebno računam, i to one žene koje imaju dušu, moguće je da pobjedim. Ruku na srce, mi ne živimo baš u sredini gdje teče med i mlijeko, tako da se moramo boriti iznova svaki put za nove pozicije, moramo se boriti za svoj trenutak, za svaku pažnju koja bi se mogla usmjeriti na nas. Svakako vidimo Doru kao jednu od tih prilika i Dora je možda jedini festival kojim smo mi koliko toliko bliski, jer znači barem onu teoretsku šansu za nekakav iskorak u Europu u slučaju moguće pobjede. Mislim da svi izvođači koji se javljaju na Doru barem potajno gaje tu nadu da bi mogli biti prvi kojim čudom. Radi se o jednoj tipičnoj pjesmi Anfasa, tako da možda nismo niti za ovu priliku se kompromitirali ili prodali. I vjerujem da će nakon svega ovoga ostati jedno veliko zadovoljstvo s ovom pjesmom i to je ono što nas najviše zanima, a na Dori kako Bog da. Sinoć se je u Zelengaju i pjevalo, pa tako će biti večeras, nadam se. Zamolit ću Inu. Ina, dobro večer. Dobro večer, pozdravljam se gledatelje i ovdje prisutne. I možemo li čuti malo uživo nešto sa Dore, druga večer, a da nije pjesma Zrinka Tutića? Može, evo ja ću otpjevat dio refrena od svoje kolegice Petre Kosalis, jel može? Pa ne znam jer se slažete. Izgleda da većina odobrava, izvoli. Ostani, rekla bi ti sada kada najviše me trebaš, kada najviše bla. Okej. Evo Ina, izvoli jednu ružu, ali gdje je Zrinko? Znače Teja, to je kćer Zrinka Tutića. Dobro večer, Teja. Dobro večer. Gdje je tata? Pa tata je s nama ovdje u Opatiji, ali imao je obaveze u vezi Porina pa nije mogao doći. Ali Porin je 20. A ima neki sastanak? Da. Kako je tebi ovdje u Opatiji? Super. Super? Je. Yeah. Okej. Okay. Nadamo se da ćete ostati nešto duže zajedno u društvu sa Inom, a to ćemo znati vrlo, vrlo brzo jer završilo je glasanje putem telefona. Mi imamo ove naše kuverte. Da to čitamo, želite da čitamo tko bi trebao po vama ispast? Da ili ne? Da ili ne? A mlako je, da ili ne? Okej, okay, ko će otvarat kuverte? Odnosno, otvarat ove papire? Ina? Može? Okej. Okay. E, onda ćemo jedno po jedno. A tko će zbrajat? Teja će zbrajat. Evo ti, Teja, možeš čak i pisat. Evo. Okej. Okay. Prvo je, pokazat ćemo, Ina. Dakle, pišemo Ina. A idemo drugi. Da, prvo pa muško. Nitko. Okej. Okay. Ovaj ne bi prošao u reality show. Ivana Kindle. Ivana Kindle. Dakle, za izlaz iz igre. Dakle, sad smo malo revijalno. Ina, Bože, ljudi vole. Ina, drugi glas. Opet ja. Broj 7, ali kaže Ina da je ona broj 7. Okej. Okay. Nema takvog ili takvih. O, dobro. Okej. Okay. Vjerojatno. Ina.
I na još jedan glas. Dajte aplauz za Inu. Pa sami glasuje dobiva večeras. Ne vjerujete, pogledajte. Još jedan za Inu. Jedan za Turkiju. Jedan za Turkija. Bravo, bravo, sjajno. Ivana Kindl. Ivana Kindl. Ok, malo smo se s ovim, dakle, šalili. I upitnik uskličnik, evo ga. Ali zapravo ipak zgodno kako je većina ovdje u Zelengaju bila dobro raspoložena i za ovu zafrkanciju, ali to ništa ne znači. Idemo još samo do sjajne grupe Rivers. Dobra večer. Dobar večer. Vas poznam sa Dore. Valjda. Imali ste plavu kosu. I kratku, da. I kratku i izlazili ste iz ormara. Narasla je umeđu vremenu, da, i onda sam izlazila iz ormara. E sad to zapravo izbunjuje malo publiku. Rivers ili putokazi? Rivers. A gdje su putokazi? Ne znam, nazovi ih, pa pitaj. A znači ovo je sada nešto sasvim, sasvim novo? Je, je. Mm-hmm. Dobro, jer kad smo čuli snimku, zvučalo je baš kao da su putokazi, odnosno tu je bio taj rukopis Elvisa Stanića koji je svo vrijeme radio i za putokaze. Je li ovaj dolazak ponovo na Doru samo zato da bi se malo podigla kvaliteta festivala? Svakom jelu dobro dođe dobar začin. Prema tome i ovoj našoj estradi i svemu što se događa može zvučati još bolje i još ugodnije ako se malo začini sa dobrom glazbom i dobrim zvucima i ovako prekrasnim curama. Hvala vam lijepo i puno uspjeha. Znači, Rivers. Ok, i samo za kraj ćemo do Lane, jer ostalo je u zraku 15.000 kuna ili je ipak porasao ovaj troškovnik? Pa ne, evo, s obzirom da se sve odlično odvije, ja se nadam da ćemo dobiti mali popust, jer to se kao ono na kraju zbraja. Kako je u Opatiji? Predivno, evo, meni je stvarno preljepo, jedno veliko iskustvo i stvarno ono, uživala sam dok sam bila na pozornici. Moje srce je najsretnije kad sam ja tamo. A sada ćemo vidjeti, evo izvoli Lana jednu ružu, sada ćemo vidjeti i kako stvari stoje za ozbiljno. Novo poslovno rješenje iz VIP-a. Otprite jednostavnu, sigurnu i brzu mobilnu vezu s vašim uredom i svijetom. Vodafone Mobile Connect Card. VIP i Vodafone. Novo vrijeme, novo lice, Jamnica. Savršenstvo okusa i užitka. Frank Espresso. Nagradu su osvojile zvijezde nove generacije. Hvala, hvala ekipi Zvijezda majoneze od svježih jaja. Studiju za specijalne efekte Zvijezda majoneza Light za nezaboravne prizore majoneze s jogurtom i sa senfom. I na kraju, hvala mojoj partnerici Maslini, bez koje ne bi bilo Zvijezda majoneze s maslinovim uljem. Samo odabrana jaja postaju majoneze s 5 zvijezdica. Zvijezde nove generacije. Novi Fax Helizin prilagođen je upravo vama. Sada je dvostruko jači. Aktivna zrnca snažno uklanjaju najtvrdokornije mrlje, a inkapsulirani mirisni štapići pružaju izuzetnu prirodnu svježinu i miris rublju. Neodoljivo. Fax Helizim, dokaz čistoće. Stalno tražim priliku da osjetim taj miris. I mekoću. Savršeno. Nažalost, nisam jedina. To i druge cure misle. Ornel. Za neodoljiv miris i nježan dodir. Vaši glasovi stižu, vaše glasove zbrajamo. Poštovane gledateljice i gledatelji, Turki ne bi volio biti na mjestu izvođača gore u Zelengaju. To što im radiš, zbilja nije u redu. Ovako, mislim da je sada pravi trenutak da se lagano odmorimo. U što ćemo se odmoriti nego uz glazbu. Za njega kažu da je jedan od najboljih glazbenika, fingerstyle gitarista, svirao je s mnogim svjetskim zvijezdama gitarske glazbe. Oni sada gostuju na njegovom novome albumu. Kad sam mu rekao dolaziš iz Rijeke, rekao je ne, ovdje ti je vrlo važno reći ovako, dolazim z Marčeji.
Dakle, dolazi Zmrčej. Dame i gospodo, uživajte prije glasovanja uz glazbu Damira Hala. Hvala lijepa Damiru Halu, nadam se da ste uživali uz njegovu glazbu, a evo, dame i gospodo, rezultati su stigli, saznaćemo i drugih šest finalista koje ćemo sutra gledati ovdje u velikoj završnici. Prije nego što saznamo, nova haljina je, Barbara, na tebi, hrvatski dizajner ponovno, Ivica Klarić, tako. Bravo. Dobili smo znak, sve je spremno za početak glasovanja, dobili smo dakle i službenu potvrdu, pa krenimo dakle s glasovanjem. Idemo prvo čuti kako su glasovali Slavonke i Slavonci. Glasovi Slavonije kažu ovako. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 5, tuga dolazi kasnije, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 5, tuga dolazi kasnije, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, kiša ljubavi, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, kiša ljubavi, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 10, tvoje lice, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 10, tvoje lice, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, još ovaj put, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, još ovaj put, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, prava istina, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, prava istina, 11 bodova. I pjesmi pod rednim brojem 12, daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, daješ mi krila, 12 bodova. Eto, vidimo veselje Ivana Mikulića. A mi idemo dalje, nakon Slavonije čućemo kako su glasovale Dalmatinke, Dalmatinci. Glasovi Dalmacije kažu ovako. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 10, tvoje lice, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 10, tvoje lice, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 1, kiša ljubavi, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 1, kiša ljubavi, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 5, tuga dolazi kasnije, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 5, tuga dolazi kasnije, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, prava istina, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, prava istina, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, još ovaj put, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, još ovaj put, 11 bodova. I pjesmi pod rednim brojem 12, daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, daješ mi krila, 12 bodova. Ponovno veselje kod obitelji Mikulić. Idemo dalje, čućemo kako su glasovali Istra, Primorje, Gorski Kotar i Lika. Glasovi kažu ovako, pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve, 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plaći, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, ti si moja nesreća, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 2, ostani, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, strastvena žena, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 1, kiša ljubavi, 7 bodova.
Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 11 bodova. I, konačno, pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Eto, vidimo i kako kolege reagiraju na rezultate gore u sobi za izvođače u Zelengaju. Idemo dalje. Sjeverozapadna i središnja Hrvatska glasovali su ovako. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 11 bodova. I konačno, pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Idemo čuti glasove Zagreba i Zagrebačke županije. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 11 bodova. I pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Veselje u obitelji Mikulić. I evo nas kod posljednjih glasova, a to su glasovi mobilnih mreža i SMS-a. Dakle ovako, pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 8, sve 1 bod. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 7, Ti si moja nesreća, 2 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 3, ne plači 3 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 1, Kiša ljubavi, 4 boda. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 10, Tvoje lice, 5 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 6 bodova.
Pjesmi pod rednim brojem 5, Tuga dolazi kasnije, 6 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 4, Iluzija, 7 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 2, Ostani, 8 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 6, Strastvena žena, 9 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 11, Još ovaj put, 10 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 11 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 9, Prava istina, 11 bodova. I konačno, pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Pjesmi pod rednim brojem 12, Daješ mi krila, 12 bodova. Dame i gospodo, poštovane gledateljice i gledatelji, upravo smo dobili još 6 pjesama koje ćemo sutra vidjeti u velikoj završnici. To su pjesme Kako Daješ je? Mi krila, zatim Još samo ovaj put, zatim Prava istina, zatim Strastvena žena, Iluzija i Ostani. Predlažem da pogledamo prve dojmove izvođača. Turki, čekamo te. Kako je ovdje slavlje. Svi oni koji su prošli itekako slave, a najviše razloga ima Ivan Mikulić koji je osvojio najviše večeras glasova. Stalno je ljubio sina, sad jedan poljubac u kameru i na drugu stranu. Tako je. Živjeli mladenci! Ivane, što kažeš? Hvala Hrvatskoj. Hvala dobrim ljudima. Hvala dobrim ljudima koji su glasovali za mene. Hvala puno, hvala svima od srca. Hoćeš li moći mirno spavat večeras? Pa ne znam, sad sam zablokirao sam. Sjajna atmosfera u Zelengaju. Svi su večeras bili sjajni, ali nažalost 6 ide u finale. Lijep pozdrav! Svježina voća, priroda i Lero. Dobrodošli u Lero svijet. Dakle, uz onih 6 pjesama koje smo jučer dobili za veliko finale, evo i ovih 6, dakle, Daješ mi krila, Još samo ovaj put, Prava istina, Strastvena žena, Iluzija i Ostani. Hoćemo li mi ovdje ostati ili... Pa još malo. Ajde, još mrvice. Dakle, saznali smo kojih ćemo 12 pjesama gledati sutra u velikoj završnici. Samo je jedna od njih pobjednička. Kako si mi to ozbiljno rekla? Dobro, ništa, dragi naši, budite s nama i sutra, odmah iza Miliju Naša, 21:10. Budite s nama u velikoj završnici Dore 2004. godine. Lijepi pozdrav iz Opatije do sutra. Laku noć. Pa makar posljednji, Još samo ovaj put, Još samo ovaj put, Nek stane svijet na čas i sreća bude tu, Još ovaj put za nas. Živi, za tebe gine, to je daro.